I pozdrav, dragi moji. Večeras je tema kolo sreći. Šta vam donosi kolo sreći? Kako će nam se okrenuti? To što nam je suđeno da nam se desi, jeli? Pa ćemo staviti, ne znam, ovako, karta broj 1. Da imate samo neko obilježje. Karta broj 2. Karta broj 3. I karta broj 4. Pošto ovdje imamo samo po 5 karti, ja se nadam da ćemo večeras brzo prijeći ove energije. Odmah ćemo krenuti sa čitanjem. I karta broj 1, vaše kolo sreće, šta vam može nekako donijeti, jeli? Ovdje imamo jednu žensku energiju koja je sama. Znači, ovo je neko ko nije zauzet. Ova gospođica u Lenormandu u ljubavi nam predstavlja ljubavnicu ili nam predstavlja jednu žensku energiju koja nije zauzeta, nekog ko je single. Kao da tu postoji obavljanje nečeg što je uspješno, kao da će jedna ženska energija koja je, na primjer, single, koja je sama, obaviti nešto što je jako uspješno, kao da će ući u neke nove cikluse, u nešto što, znate kako kažemo, odradili smo posao besprijekorno, nešto smo odradili besprijekorno, kao da je možda nešto što je vezano, na primjer, za kartu koja kaže pravda, možda neki posao, na primjer, koji je vezan za državne institucije, negdje za policiju, za sud, za neke institucije gdje nekako smo dobro plaćeni, najiskrenije. Ovdje kao da će jedna ženska energija koja je single uspjeti u nečemu što je vezano za neke državne institucije. Okončat će nešto jako pozitivno što će u budućnosti donijeti jako dobru zaradu. Ona će bude neko ko je zaista ovako lijep, sređen, dotjeran, samostalan. Ima dobru platu. Ova ženska energija će svoju ljubav, svoje strasti, svoje početke na bilo kojim polju kao da će upravljati njima. Prva karta kaže nam novi početci, sve što je vezano za emocije, nešto što je emotivno. Sljedeća karta kaže posao, uspješnost na poslu, strasti, ne znam, u vezama. Kao da će biti mađioničar svog života, kao da će da upravlja svime što posjeduje, jeli? Nekako će živjeti život kako ona hoće, poput jednog mađončara, jako inteligentno, sa mnogo ideja, možda čak ova energija bude nešto i pisala, na primjer, jer ovo nam je vezano nekako i za pisanje i za školovanje također, kao da ima velike tu neke otvorene mogućnosti. U ljubavi ovo će biti neko ko će svoju ljubav, emocije, strast davati onom kome on hoće i živjeti život tačno onako kako hoće. Znači, ova energija nekako će da u budućnosti radi šta hoće, živi kako hoće, jede šta hoće. Znači, niko joj se tu neće moći jednostavno upetljati, niti joj narediti, niti joj reći šta će i kako će. Ona će sve što radi, raditi kako ona želi. Onda pod broj 2 još nešto što je bitno i važno, a to je ta inteligencija kod mađioničara i nepresušne ideje. Kao da će ženska energija biti neko jako inteligentan, nekako imaće nepresušne ideje glede posla i glede nekog pisanja, možda čak nekako krene u nešto što je pisana forma, da li to bila knjiga ili na internetu ili ne, negdje. Nešto što će biti nekako jako uspješno, tako ja to vidim. Ovdje sljedeća nekako energija je energija koja nam nekako kaže ovako.
pošto je ona neko ko se zove, na primjer, u ljubavi se zove ljubavnica, ako joj je nekako dojadlo tu da bude ljubavnica, jeli, i da nema tu ništa više, nego samo da bude ljubavnica u ljubavi, ona će u ljubavi završiti, okončat će neku vezu. Ovdje će donijeti definitivno kraj, ostati u ljubavi ili završiti je zato što će ovdje ostati single, ostaće single, ali neće imati ljubav. I svoju ljubav i strasti će ona jednostavno s tim upravljati, kome će to u budućnosti nekako dati. Ako se osjeća kao da je nekom ljubavnica, ženska energija, će da završi neku vezu, ostaće sama, lijepa, poželjna, samostalna, sa svojim novcem, svojim financijama, i onda će u budućnosti svoju ljubav i svoje strasti dijeliti onome kome ona hoće, jeli, i živjet će život onako kako ona hoće. Karta broj 1, to su bile energije za nekog od vas, znači tako je očitanje vaše, imali smo dva tu značenja, jeli. I sad idemo sa kartom broj 2, ovdje ćemo se malo zabaviti, jeli, ovdje imamo malo više značenja. Prvo ćemo vratiti ono jedno značenje u ljubavi, na primjer, ako je nešto vezano za ljubav. Ova karta za ljubav, prva karta nam kaže, sretnemo nekog na neki čudan način, ili smo pijani, ili smo pod utjecajem neke atmosfere, ili nekog straha ili adrenalina ili nečeg. Znači, upoznajemo neku osobu onako iznenada, nenadano, na čudnom mjestu, u čudnim okolnostima. I onda šta se kasnije desi? Desi se da nam ta osoba jednostavno nestane iz našeg života bez objašnjenja, bez nekako nekog razgovora, samo je odjednom nema, više nije tu i to je to. Možda jedno od vas dvoje bude ovdje očinska, na primjer, figura u ovom scenariju, i onda kasnije, znači, dođe to upoznavanje, jel, možda te strasti se desi, i onda odjednom nema, nekog nema, neko je jednostavno nestao u vidu magle. E, ako nismo za ime pitali, to je osobi, nećemo čak ni ime znati. Tako to bude nekako sve na brzinu. Što se ljubavi tiče, imamo takvu jednu poruku za kartu broj 2. A sada sljedeća energija može da bude za nekog ko je poput naučnika, na primjer. Ovdje ako proučavate nešto, ako tražite nešto, na primjer, zamislite da ste poput Nikole Tesle i tražite struju, jel, da to izumijete. E, kao da tražite neki izum, kao da tražite neke informacije, kao da nešto tražite. I jednostavno, kao da ludite, premoreni ste i to ne možete da nađete. Ali onda opet čvrsto nekako se odlučujete da ne odustanete. Za neke od vas, kao da ste, ne znam ko ste, ali kogod da ste, ovdje ćete nešto tražiti, bilo to da su informacije ili neki izum ili nešto ćete tražiti. I to će vas dovoditi da odustanete od traženja tog nečeg. Ali onda opet ćete nekako biti tvrdoglavi. I onda ćete opet nastaviti sa tom borbom da tražite to nešto. Vezano je možda i za um, za umne sposobnosti. Vezano je nekako za nešto što tražite, nećete da odustanete. Sve vam nekako, energije vam opadaju, padaju. Kao da niste više ni raspoloženi, kao da ste umorni od tog traženja nečega. I odustajanje, i kao da odustajete, pa onda opet se vraćate, pa onda kažete, neću da odustanem, naći ću to što tražim, i onda opet iz početka se borite to da pronađete. Nekako možda
želite tu da vam se nekako lampica upali i onda ćete opet obitavati jedan duži vremenski period, možda čak u ovom traženju, opet u toj borbi da to nešto pronađete. Vi kao da neki od vas kao da ćete nešto tražiti i odustajati, pa onda opet ćete to da nastavite da tražite dok nekako ne pronađete šta god da tražite. Šta god da tražite, znači nećete odustajati. Ali nešto vam je bitno da nešto pronađete. Jer kao da u labirintu, znate, valja nam sad doći ovdje. O, moramo sad u labirintu se pogubimo. I kao da nešto tražite i nećete da odustanete od traženja nečeg. Šta god da vam tu, vi ćete znati. E sada sljedeće energije. Imamo taj labirint, otkrivanje, traženje nekog, traženje nečeg. Ili ovdje imamo osamljivanje. Ovdje smo se mi sad osamili, drugi ne mogu doći do nas. Moraju dobro se nalutati i izlutati ovdje okolo da bi stigli do nas. Ovdje mi smo tamo sami, kao u staklenom zvonu. Jel? I tu smo se osamili, želimo tu našu samoću. Ovaj naš djedica naopački, ovaj naš hermit djedica naopački, kaže odustajanje. Ovdje kao da smo odustali od nečeg, napravili smo neki uzmak ili neko povlačenje. Ovdje se dešava neki nazadak ili uticaj neprilagodljive osobe koja nekako zastranjuje. Ovdje imamo, ovdje karta kaže potreban je oprez koji uzrokuje zakašnjenje. Možete biti žrtva dvoličnosti ili izdaje. Ovdje imamo neke tajne poslove koji nas mogu odvesti u zatvor. Ovdje imamo neku škrtost, pohlepu u poslovima, usamljenost, osjećaj odbačenosti, izoliranost. Ovdje ja najviše vidim izoliranost. Kao da smo se izolirali zahvaljujući nekim negativnostima koje smo doživjeli u životu i sad želimo samo da budemo sami. Kao da ovdje neko se totalno nekako, kao da se osjećate kao da ste sami na svijetu. Sve dublje nekako tonemo u ovoj karti u depresiju. Izolujemo se, odbacujemo ljude oko sebe. Ovdje nam je i duhovnost nekako opala. Kao da smo izgubili nekako vjeru i u Boga i u sve nekako iz neke razočaranosti. Možda i ovdje kao da neki od vas kao da ćete poželjeti da budete sami na svijetu. Znači, apsolutno, totalno nekako da se osamite. Da niste u kontaktu ni s kim. Jer to nam nekako karte najviše govore. Zbog nesigurnosti, zbog neodlučnosti, zbog konfuzije ili u ljubavi ili bilo gdje drugo, zbog depresije, nekako kao da i zdravlje nam u ovoj karti se nekako pogoršava jer nekako ta samoća nam utječe malo i na zdravlje. Ovdje kaže biti, na primjer, udovica ili nekako neko ko više nije, na primjer, u braku, udovac, udovica, na primjer, isto nam karta znači. Ovdje se obračunavamo sa vlastitim strahovima, ovdje želimo pomaći neke, na primjer, granice, ovdje granice koje su nas, na primjer, sputavale, kao da nekako smo izgubili i povjerenje i sve u ljude i onda želimo samo tu našu samoću. Kao da nam energije nekako govori da ovdje neko od vas će željeti samo svoju sobstvenu samoću. U tom ćete biti jako tvrdoglavi. U toj samoći smo jako tvrdoglavi. Ovdje ne damo ništa što je naše. U ovoj karti smo tvrdoglavi. U čemu? U ovom odluku za samoćom. I ovdje samo čuvamo ono što je naše. U ovoj karti čuvamo naše novčiće, naše matere i tu smo jednostavno se osamili i sami smo i napravili smo jedan zid nekako oko nas. U ovoj karti smo ovdje i neprijatelji sami sebi najiskrenije, ali ovdje smo napravili neki zid oko nas. Nema ovdje nikom, ne dajemo prilaza, pristupa, ne,
tu kao da niko neće imati više pristup za neki od vas, jeli? Kao da totalno želite sam i opet ovdje samoća i stagnacija i razmišljanje. Ovdje neko od vas kao da će se željeti totalno osamiti i odvojiti od nekako i od ljudi i od svega. Samo ćete zadržati ono što je vaše, što volite. Ono što je vaše materijalno i ono što volite. Samo ćete to zadržati i nekako obitavati u toj samoći. Zid, vi kao da pravite neki zid iz nekog razloga, jeli, ovdje. I onda tu imamo tu stagnaciju, obitavanju, sopstvenim energijama. Ovdje nekako mnogo razmišljamo. Stagniramo, sami smo, ali razmišljamo. Kao da ovdje razmišljanje, jako mnogo razmišljanja u samoći. Za neke od vas. Karta broj 2. I ovdje smo imali više energija. Sve što sam vidjela, to sam vam rekla. Za neke od vas će biti ovako, za neke od vas drugačije. Sada idemo sa kartom broj 3. Karta broj 3, ovdje nemamo mnogo ispričati, ovdje imamo samo jednu kratku, jasnu poruku vaše kolo sreće. Šta vam donosi? Vaše kolo sreće je vezano za zakone. Ovdje imamo te kocke. Kocke mogu biti svašta. Naprimjer, kad negdje nešto riskiramo pa dovedemo svoj život u opasnost i druge ljude oko nas, ili naskiramo i sebe i druge ljude oko nas. U ovoj karti također kockati se sa nečim, jeli, u životu, da bukvalno kockati se negdje u tim nekim kladionicama ili negdje. I također zakon, ali kod vas ništa od tih značenja, već su zakoni. Ovdje imamo zakon između države i države, države i građana, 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 znači ljudi, kao da su zakon. Zakoni, kod vas će biti zakon, kod vas će biti sud, nešto sa suda, nešto vezano za zakone. Ova pravda, karta pravde, kao da vas gleda, dolazi u vašu korist, dobit ćete vijesti, novosti, poruku. Ne znam, poziv za sud, neke dobre vijesti stižu u vašu korist. Mogu biti vezane za djecu ili za nešto drugo, ali ovo je karta djece i zato mogu biti vezane za djecu. Ili mogu biti te vijesti vezane da vam stiže nešto sa suda, nešto drugo, jeli? Vi možete biti neko ko je ženska energija, jedna kraljica, čašica, ali ova kraljica tačno sada zna kome da razbacuje tu ljubav i da je daje, a kome ne. Ovo je jedna kraljica koja je jako osjećajna, jako ima to treće oko, tu intuiciju, kod nje intuicija nekako vrišti, zviždi, jeli? Ona je neko ko voli, zna da voli, mnogo zna da voli, ali ova kraljica dobro zna kome je treba davati ljubav, a kome ne treba. E tako nekako u ovoj oslikanoj karti, jeli, u ovom tarot deku, ovdje nam je čašica poklopljena. Znači, ona odlučuje kome će dati ljubav, a kome neće dati, jer ona smatra da je njena ljubav nešto što je anđeosko, jeli, i ne treba svak ni da je ima, nego će ona nekako da odluči kome će skinuti ovaj poklopac i darivati nešto, kome neće. E tako, ovdje jednu žensku energiju imamo, možda ste vodeni znak, ali uglavnom vam nešto stiže sa suda. Nešto što će da ide u vašu korist, nešto što će da bude nekako oslobođenje od ove karte. Sad ćemo sve reći o ovoj karti. Ako ste imali bol i patnju, ova karta kaže oslobodit ćete se toga. U ovoj karti nam najmanji problem predstavlja veliki teret. Oslobodit ćete se toga. Šta god vam je bio ovdje problem, negdje vezano za instituciju, za sud, oslobađate se toga. Sljedeća energija kaže, najveća briga su nam financije. Potreban nam je odmor. Ovdje imamo nenaučene lekcije koje se moraju, na primjer, ponavljati.
ovdje znamo šta trebamo raditi, ali se ne možemo oduprijeti nekoj apatiji, neaktivnosti. Ovdje imamo unutrašnju borbu koja završava, na primjer, porazom. Kao da se mnogo sekiramo, mnogo se brinijemo. Brinijemo se i za financije, brinijemo se za svašta nešto u ovoj karti. Ovdje u ovoj karti, kaže, unutrašnja borba, nekako sami sa sobom se ovdje za nešto brinijemo. Ovdje nam je moguć i umni poremećaj zbog nekako neke nesposobnosti da shvatimo stvarnost nesvjesno. Znači, kao da smo psihički opterećeni u ovoj karti. U ovoj karti smo opterećeni psihički, brinemo se o financijama, ovdje trpimo okove u psihičkom ropstvu, kao da nas je nešto ovdje vezano za sud, za zakone, za nešto sa suda, kao da nas je mnogo nekako opteretilo na raznim nivoima, na razne načine. Ovdje imamo neodržana obećanja, izdaju, iskorištena dobrota, napetost. Uvijek kad je novac u pitanju, uvijek označava neki poraz. Ovdje nemamo nekako lak život, nešto nas jako mnogo zabrinjava i brine. Međutim, šta se dešava sa ovom ovdje odlukom, iako ste vi zabrinuti za sve ove nekako i za novac, za svašta nešto, ovdje se dešava sloboda. Ovdje se dešava sloboda. Ovdje ćete biti slobodni. Ovdje sud presuđuje nešto u vašu korist, osloba. Ili ćete izaći iz zatvora, ili ćete dobiti nešto sa suda što će vas učiniti da ste slobodni, da ste krećete od nule u životu. E tako nekako. Ovdje nekako nečega ćete biti oslobođeni za što se brinijete. Kao da vas to izluđuje, ta briga vezana za sud, kao da utiče na vas, sekira vas, brine vas. Šta god da vas brine vezano za sud, za neku, ne znam, presudu, nemojte da se brinijete, to će da ide u vašu korist. Ako ste ženska energija, možda ste čak i vodeni znak, ne mora da znači, ali dobijate vašu slobodu i ovdje možete krenuti iz početka. Krećete ovdje od nule, kraj priče. Ili ćete dobiti nešto što je vezano za djecu, rekli smo. Dijete. Ili nešto što vas mnogo sekira i brine, financije, ovo, ono, šta god daje, ide u vašu korist. To je vaše kolo sreće. Kratko i jasno, karta broj 3, naravno za neki od vas. I sada karta broj 4, vaše kolo sreće. Vaše kolo sreće, imamo dvije kartice, ja bih volila da je jedna, ali imamo dvije, ali imaju slično tu značenje. Ovdje su oblaci, nekako oblaci, ne vidimo nešto dobro, nešto nam, neka situacija, nije nam nešto u redu. Ovdje sunce pomalo izlazi i odbija ove oblake. Kad imamo oblake, ovdje nešto nam je skriveno, možda laži neke, pa ne vidimo istinu, pa sunce, treba istina tada izađe na vidjelo i tako. A ova karta nam je jednostavno prelaziti životne mostove, jeli, prijeći iz tačke A u tačku B, prelaziti mostove i nekako u životu općenito, a i na duhovnom prelazimo mi razne te mostove. Evo, na primjer, život, pa onda idemo tamo negdje, pa se nalazi smrt, pa onda razna duhovna stanja i razne duhovne prelaze prelazimo preko mostova duhovno, a prelazimo i u 3D, jeli, iz tačke u tačku, iz tačke A u tačku B, pređemo jedan most, pa onda šetamo, pa onda dođe drugi most, pa opet nekako premostimo nešto u životu. Nešto što ovdje kao da imamo nešto što nam je skriveno, što ne vidimo dobro, nešto što čak izaziva malo i svjetlice. Ovdje imamo svjetlice, to nam je malo uzburkane, na primjer, emocije, svađice ili tome slično. Kao da imamo tu jedno kišovito vrijeme, istinu ne vidimo u potpunosti. Malo nešto je vidimo, ali je ne vidimo nekako u potpunosti. Zadnja karta, karta broj 4. Ovdje, na primjer,
za neki od vas, na primjer, imamo jednu situaciju gdje je ljubav, na primjer, u pitanju. Ovdje imamo jednog igrača. Ovo je jedan igrač u ljubavi. On se s vama igra konstantno. Konstantno se nekako poigrava i kao da vas džonglira s nečim. Džonglira vas s poslom ili ima dvije osobe pa ide jednoj pa drugoj, ili je neko ko je neodlučan, ili imate osjećaj jednostavno da ova osoba nekako vas s nečim vas nekako džonglira. Niste joj broj jedan, već nekako i jest tu i nije. Vi ne znate s ovom osobom, jeste li uopšte u vezi, niste li u vezi, šta se uopšte tu dešava. I to je jedan kralj štapova imamo ovdje. Viteza, ovdje imamo kralja štapova i upravo ta osoba, ta muška energija se ponaša ovako. Kao nestabilna, kao da nekako ne znate na čemu ste s ovim nekim. I sada imamo i žensku energiju. Neko je od vas muška energija, neko je od vas ovdje ženska energija. Pogledajte žensku energiju. Ženska energija pa nam onda kaže nekako papa. Ovdje imamo papu, jel, blizu nje. Ženska energija ovoj muškoj energiji, na primjer, nekako kao da pariraju jedno drugom, kao da su, na primjer, ako stoje jedno pored drugog, jako su dobar par. Nekako lijepi su jedno i drugo, moderni, na primjer. Ovo su energije kralja i kraljice koji vole da izgledaju dobro, da su na parfemisan, da su sređeni, da je to nekako na njima sve moderno, da dobro izgledaju. Kraljica je uvijek sređena, našminkana, jako je poželjna. Kralj je isti takav, znači, samo što pored kraljice imamo jednu kartu koja nam kaže papa. A karta papi nam uvijek označava osobu koja je, na primjer, ili neko ko je zauzet, neko ko je, znači, u braku, ili nam kaže da ova kraljica je neko ko je ozbiljan i želi, na primjer, brak. A ovdje ima jednog kralja koji je neozbiljan. Ona ima namjere dobre i želi neku dužu vezu, a on se s njom poigrava u ljubavi. To nam može značiti. Kako ona još može biti? Ženska energija je možda posvećena, na primjer, vjeri, kao da vjeruje u veću silu, kao da vjeruje u Boga. Ona nekako može biti jako pravična, pravedna, jako dobar prijatelj. Može biti negdje šefica, na primjer, na poslu ili nekako na nekom lijepom položaju tamo gdje radi. I lijepo je i viđena, zato što je neko ko je pravedan, neko ko vam može biti od pomoći, neko ko vam može dati dobar savjet. Ova ženska energija vas nikad neće nekako uputiti na neki krivi put i tako dalje. Kao da imamo u ljubavi takvu neku situaciju. I na kraju imamo jednu princezu novčića. Šta će se nekako desiti? Desit će se možda razgovor i možda da ova naša kraljica ovdje ostane posvećena samo, na primjer, svom poslu. Ili da ostane posvećena nečemu, ili da u razgovoru zahtijeva da se ovaj kralj ovdje nekako odluči za jedan novčić, da se nekako odluči šta želi u svom životu. Kao da će mu ona nekako razgovorom staviti do znanja da je ona zainteresirana za dužu vezu i da se on nekako tu odluči, jel, da li to želi dužu vezu ili ne želi. Kao da takvu imamo energiju. Najiskrenije, tako ja to vidim za kartu broj 4. Ili, na primjer, u biznisu, nekom poslu, biznisu, ako tu postoji dvoje ljudi, jedno je muško, jedno je žensko, isto nam je sve. Značenje nam je isto ovdje. Jer ovdje neko kao da se dvoumi, jel, ovdje, kao da neko je neodlučan. Kao da neko kaže hoću, neću, to je muška, na primjer, energija.
kao da se dvoumi glede nečeg. A ženska energija je neko koja je potpuno, znači, iskren, posvećen i šta, o čemu god da se radi, bio to posao ili nešto drugo, ženska energija je neko koja je ozbiljan, ali muška energija je u nečemu neozbiljna. I onda će se ovdje desiti razgovor od strane ženske energije da se muška energija odluči za nešto. Mada ovdje najviše za neke od vas je ljubav, i u ljubavi je muška energija neko ko je neodlučan, a ženska energija tačno zna šta hoće. I ženska energija će jednostavno reagovati u budućnosti sa razgovorom. Ovdje će se neki gospodin morati odlučiti da ili ne na duge staze. A ona nekako će biti posvećena svom poslu najiskrenije. Ako se desi neki negativan odgovor, ona će se posvetiti svom poslu i nastaviti dalje. Ja vam želim sve najbolje i sad je već kasno, umorna sam, imala sam i privatnih čitanja i energije, gotova sam. Iscrpljena sam, sretno i do sljedećeg gledanja.